Objavljena je knjiga izabranih pjesama Allena Ginsberga, Kozmopolitski pozdravi, i evo istoimena pjesma iz knjige. Posvećena dobitnicima Zlatnog vijenca, festivala poezije u Strugi i internacionalnim bardovima. Ustanimo protiv vlada, protiv Boga, ostanimo neodgovorni, govorimo jedino ono što nam je poznato i zamislivo. Svaki oblik bezuvjetnosti je prisila. Promjena je bezuvjetna. Svakodnevna svijest obuhvaća vječne pojmove. Promatrajmo slikovito. Opažajte sve što je zamjetljivo. Budite svjesni sebe dok razmišljate. Slikovitost je osobni izbor. Ako nikome ne pokazujemo, slobodni smo pisati što god želimo. Vodimo računa o budućnosti, savjetujte jedino sami sebe, ne opijajte se prekomjerno. Dvijema molekulama koje se sudaraju potreban je promatrač da bi postala znanstvena činjenica. Sprava za mjerenje određuje stupanj osjetilnog svijeta nakon Einsteina. Svemir je subjektivan, Walt Whitman slavna osoba. Mi smo promatrač, sprava za mjerenje oko, subjekt osoba. Svemir je osoba. Unutar lubanje jednak je beskraj koliko izvan lubanje. Svijest je međuplanetarni prostor. Svatko razgovara sa samim sobom osvjetljen, osamljen noću u krevetu, ne izgovorivši ni riječ. Prva misao, najbolja misao. Ako je svijet uobličena i umjetnost je uobličena. Maksimalna informacija, minimalan broj slogova, sažeta sintaksa, puna zvučnost. Najdojmljiviji su snažni fragmenti svakodnevnog govora. Suglasnici oko samoglasnika tvore smisao. Uživajte u samoglasnicima, poštivajući suglasnike. Subjekt postoji zahvaljujući onome što vidi. Ostali mogu odrediti svoje misle prema onome što mi vidimo. Iskrenost poništava paranoju. 25. lipnja 1986.